svi rođeni od duha da su naša braća, iz 1. Korinčanima 12. Svi se jednim duhom krstimo u jedno tijelo, svi smo jednim duhom napojeni. Jedno je tijelo, a sastoji se od mnogo udova, tako je i sa Kristom. Vi ste tijelo Kristova pojedinačno, svi rođeni od duha na novorođeni ljudi, jer su udovi jednog tijela, a glava je Isus Krist. Svi rođeni od duha naša su braća, bez obzira u koju crkvu idu i bez obzira što se ne slažemo u svim mišljenjima. Nema konkurencija među braćom, nema natjecanja, nema zavisti, ljubomora, nema ogovaranja, klevetanja i omalovažavanja. Toga ne bi trebalo biti. Zato iz Rimljanina 14 kaže, ne prezirimo, ne sudimo, poštujemo tuđe uvjerenje ili mišljenje. Mi braća nismo konkurencija, već duhovna podrška i blagoslov ovdje u Varaždinu ili gledajući na crkvu u Hrvatskoj. Znači, trebamo oprostiti ako nas je ko od braća povrijedio ili ako smo mi povrijedili koga, zahvaljujemo na svim braće u Varaždinu, molimo jedni za druge, zahvaljujemo jedni za druge, znači ne želimo žalostiti duha i ne želimo priječiti Božje djelovanje. Bog je raznovrstan. I ako je neka crkva drugačija od naše, ne znači da je ona pogrešna, već ako je poslušna duhu, ona ispunjava svoju svrhu, jer Bog ima različite zadatke na koje poziva ljude. I mi sami surađujemo s nekoliko crkvi, a hvala Bogu i na ostalim zajednicama i na ostalim braća koje blagoslivljamo i zahvaljamo Bogu u bilo kojoj crkvi bili. I to je jedan stav, ja sam govorio, koji moramo stvoriti milošću Božju u našem srcu i tako živjeti, jer to je volja Gospodnja. A ako je Isus Krist naš Gospodin, mi se pokoravamo toj istini, znači da to je najbolje. I kad oprostimo i ponizimo se, jednostavno damo drugome čast, ne ogovaramo, ne klevećemo, ispričamo se, jer postoje razlike i neke nesvode među braćom, ja vjerujem da će onda još duh više i jače raditi u Varaždinu i okolici. Danas smo se kupili na ovom mjestu i zbilja promijenili smo pjesmu, pa smo prvo počeli sa Dobar je Bog, jer je dobar Bog, jer zbilja je dobar Bog, dobar je nama Bog, Bog nam je iskazao mnoga dobročinstva i vrijedno je to spominjati, vrijedno se prisjetiti, vrijedno se ohrabriti jedni druge i ta spoznaja o njemu, kakav je on, to spoznaje o njegove ljubavi, rast u toj spoznaji me oduševljava uvijek i čeznem i onaj stih iz Petrove, raste u spoznaji našeg Gospodina Isusa Krista i njegove ljubavi. I sjetio sam se baš spoznaje njegove ljubavi koji mi je iskazao dobročinstva baš onda kad zbilja nisam zaslužio. I kad nisam zaslužio, on mi je pokazao ljubav. I to te može slomiti. To te može još više oduševiti Bogom, još više iz tebe da izlazi poštovanje prema toj osobi. Ozbiljnije pristupiti i više da ti zbilja dobro hoće. I Bog se želi još više objaviti među nama, djelovati. Mi tu ljubav želimo podijeliti sa drugima, objaviti da nas Bog sve skupa voli i da ima plan za svakoga od nas. Možemo na različite načine to ljudima pokazati, objasniti sa svojim svećanstvom, na primjer. Vrlo jednostavno, kako god, nikako ne možemo pogriješiti. Bog želi očitovati prilikom našeg svjedočenja i svoju snagu i svoju silu. Bog želi nekoga dotaknuti. Zato smo u par navata spominjali neke teme koje žaloste Duha Svetoga. Mi ga ne želimo žalostiti. Želimo još više dati mjesta. Vidimo kako i u prilici kad možemo zajedno djelovati i zajedno služiti ovdje, Bog pokreće svog duha i surađujemo i Bog raspiruje duhovne darove. Duhovni darovi su nam dati da služimo jednim drugima, da služimo vani ljudima u potrebi. I Bog će još više djelovati na taj način među nama i u nama. Bog nas želi još na neke stvari nam ukazati. Tako da smo zadnji put govorili, ja sam govorio znači, o zavisti, ljubomori, natjecanju, da toga nema među nama. Ne bi trebalo biti, u kršćanstvu nema mjesta natjecanju. Govorili smo o kritiziranju i nesporazumu. Vidjeli smo koje su posljedice, recimo to opasnosti, kako moramo biti malo oprezniji
I Bog daje uputstvo i da se ne dogodi neki problem veći. Zato vam govorili su među braća, treba biti sloge, opraštanje. I da smo mi braća, suradnici i suborci, je pastor Zdenko rekao na početku, i to je istina. Na prvom mjestu mi smo braća, suradnici i suborci. Ja bih želio reći da imamo braću Ivanove zajednice. Bog nas je ovdje postavio u lokalnu zajednicu, ali ima braće i još po Varaždinu. Pa sad danas, evo, malo ću govoriti na tu temu. Možemo početi s 1. Korinčanima 12:12-14. Jer kao što je jedno tijelo i ima mnogo udova, a svi udovi tijela, iako ih je mnogo, jedno su tijelo. Tako je i sa Kristom. Jer jednim duhom mi se svi krstimo u jedno tijelo, bili Židovi, bili Grci, bili robovi, bili slobodni. I svi smo jednim duhom napojeni. Tijelo se ne sastoji od jednog luda, već od mnogih. Ovdje nas Pavo želi nam ukazati da smo mi dio Kristovog tijela. Krist je glava, mi smo udovi. Svake pojedine od nas, on je ud Kristovog tijela. Jedna je glava, jer Krist je jedno tijelo. Sastoji se od mnogo udova. Svaki od nas pojedin je ud. Piše, znači, u 20. stihu. Ima dakle više udova, ali samo je jedno tijelo. I vi ste tijelo Kristovo, pojedinačno udovi, kaže u 27. stihu. A kako postajemo udovi tijela Kristovo? Isus kaže da se treba roditi od duha i vode, da se treba roditi duhom. Što je rođeno od tijela, tijelo je. Što je rođeno duha, duh je. Možemo Efežan 1.13. Efežan 1.13 kaže: u njemu ste i vi, pošto ste čuli riječ istine. Koju je riječ istine? Radosnu vijest, kaže u nastavku. Radosnu vijest svoga spasenja. U njemu ste prigrlivši vjeru i zapečačeni duhom svetim obećanim, koji je zalog naše baštine za otkupljenje onih što su postali Božje vlasništvo. Mi smo postali Božje vlasništvo. Na hvalu slave njegove. Zato ja čuvši za vašu vjeru u gospodinu Isusu i za vašu ljubav prema svim svetima, bez prestanka zahvaljujem za vas i sjećam vas u svojim molitvama. Svaka osoba koja je na novo rođena Božjim duhom, koju Bog izvede iz kraja, se tamo vide u kraju svojeg ljubljenog sina, kao što pismo kaže, koji je kršten jednim duhom u jednom tijelu. Svi na novo rođeni vjernice ovdje u Varaždinu su dio lokalne tijela, jednog tijela koje postoji i kojima je glava Isus Krist. Znamo da u Varaždinu postoji više zajednica i u Hrvatskoj ima više zajednice koje ispovijedaju uskrslog Isusa Krista, spasitelja, otkupitelja, koji zazivaju njegovo ime na svakome mjestu. I svaki na novorođeni vjernik je dio tog jednog Kristovog tijela. Ud je, kao što smo mi ud tog tijela, i on je ud tog tijela. Pošto biblijski nauk ima dosta širinu i dubinu, znamo da se sa svim crkvama u nekim mišljima, da su različita mišljenja. I ne možemo se sa svima složiti, negdje su različita mišljenja. Ali još uvijek smo braća. Amen. Još uvijek smo braća. S nekima surađujemo, baš fizički, u nekim projektima. Ali duhovno bi trebalo biti podrška jedni drugima, zahvalni Bogu na njima, jer ovdje smo blagoslovi jedni drugima. Trebali posredovati jedni za druge. Jer vidimo kako je Pao, evo, ovoj crkvi koje... Evo, Pao je sam po sebi podigao neke zajednice, ali neke nije. Vidjet ćemo kasnije. Ali on i za njih moli i hvali Boga i radostan je i sve crkve zahvaljuju i mole za sve crkve. Idemo dalje da vidimo malo taj događaj. 1. Korinčan 9.2 kaže apostol Pavao: ako drugima nisam apostol, vama sigurno jesam.
Kološanima 2:1-2. Zato bih želio da znate koliku borbu izdržavam za vas, za one u Laodiceji i za sve one koji mene poznaju, koji me ne poznaju po viđenju. Znači, bili su neki ljudi obraćeni, spašeni, lokalno tijelo, koje još Pavla nisu poznavali. Znači, riječ je došla kroz nekoga druga, ali Pavla oduševljen time. Kološanima 1:3, to ćemo pročitati. 1:3. Zahvaljujemo Bogu Ocu, Gospodina našega Isusa Krista, uvijek kad molimo za vas, jer smo čuli za vašu vjeru u Kristu Isusu i za ljubav koju imate prema svim svetima, radi dobra kojem se nadete i koje se za vas čuva na nebesima. Zanim ste prije čuli propovjedanjem istine, to jest radosne vijesti koja je kod vas i kako je u svem svijetu rodna i napredna, takva je i među vama. Od onoga dana u koji čuste i upoznate milost Božju u istini, u to vas je poučio Epafra, ljubljeni naš drug u službi. On nas vjerno zastupa kao službenik Hrista. On nas je i obavijestio o vašoj ljubavi u duhu. U Kolosima je brat Epafra podigao na vijestiju radosnu vijest i mnogi su povjerovali. Pao oduševljen time, zahvalan. 1. Korinčanima 3:2-10. Hranio sam vas mlijekom, a ne tvrdim jelom, jer ga niste mogli još podnositi, a ni sada ne možete, jer ste još tjelesni. Zar niste tjelesni, to jest, zar ne živite često po ljudsku kad među vama postoji zavist i svađa? Zar niste samo ljudi kad jedan od vas govori ja sam Pavlov, a drugi ja sam Apolonov? Pa što je Apolon? Što li je Pavao? Sluge koje su vas privele k vjeri, a svaki od njih slugao onako kako mu je Gospodin dao. Ja sam posadio, Apolon je zalio, ali je Bog činio da raste. Stoga niti je što onaj koji sadi, niti onaj koji zaljeva, nego onaj koji čini da raste, Bog. Onaj koji sadi i onaj koji zaljeva jedno su. Ali će svaki primiti svoju plaću prema svome trudu. Mi smo suradnici Božji. Kaže Pavlo za sebe i za Apolona. Vi ste Božja njiva, Božja građevina. Prema Božjoj milosti koja mi je dana, ja sam kao mudri graditelj postavio temelj. A drugi nadoziđuje, ali neka svatko pazi kako nadoziđuje. U Korint je došao Pavao, propovijedao je radosnu vijest, mnogi su povjerovali. On je otišao dalje. Na to mjesto drugi put došao je Apolon. On je isto došao propovijedati. On je zalio još nešto novoga, možda ponovio, utvrdio tim ljudima koji su spašeni, koji su već bili obraćeni onda. Ali na njegovu riječ još su se neki spasili. I sad jedni kaže, aj, ja sam se obratio prek Pavla, ja sam Pavlov. Drugi kaže, ja sam se obratio prek Apolona, ja sam Apolonova. Ali kaže Pavlo, ne, vi ste Kristovi. Ja i Apolon smo Božji suradnici. I međusobno isto suradnici. Nema mjesta za zavisti, nema mjesta za natjecanje. Za Krista idemo naprijed, svi zajedno. Amen. Rimljanima 16:1-16. Čitat ću ovo na preskokce, htio sam samo jednu da pokažem. Ovdje Pavao spominjao prije jednog suradnika, sad Apolona. Mi smo obično skoncentrirani samo, to je Ivan, to je Pavao, to je kakva stvar je činio Petar. Ali ima mnogo tih, nazovimo ih, ali nisu, sporedni likovi, ali snažni ljudi koji su mnogo učinili.
I jedan veći popis možemo pročitati u 16. poglavlju. Rimljani. Preporučujem vam našu sestru Febu, službenicu crkve u Kenhreji. Lijepo je primite u gospodinu kao doliko je svetima i pomozite joj u svemu što do vas ustreba, jer je sama pomogla mnogima i meni samomu. Pozdravite moje suradnike u Kristu Isusu, Prisku i Akvilu, žena i muž, koji su podmetnuli svoj vrat za moj život i kojima zahvaljujem ne samo ja, nego i sve crkve poganskog podrijetla. Pozdravite i crkvu koja se sastaje u njihovoj kući. Pozdravite mog dragog Epenata, koga je Azija prvog prinijela Kristu. Kaže kasnije u 6. Pozdravite Mariju, pozdravite Andronika i Julija. Oni su moji sunarodnjaci i sudrugovi. Mi u suženstvu. Oni su ugledni apostoli i postali su već prije mene kršćanima. Kasnije kaže pozdravite Amplijata, Urbana, Aristobulove ukućane, pozdravite Narcisove ukućane koje pripadaju gospodinu, Trifenu i Trifozu koje se trude u gospodinu, pozdravite Persidu koja se mnogo trudila u gospodinu, pozdravite Rufanje izabranika u gospodinu i majku njegovu i moju. I mnogo ljudi je spomenuo Pavo i često zahvaljuje i spominje ih se koliko je njihova uloga bila važna. Neki su poslani da baš idu naprijed, da budu apostoli, da podižu, evangelizatori, proroci. Mnogi su svojim pomoć financijski, vidjet ćemo kasnije, podupirali. Bilo kako, život moramo uvrstiti u kršćanstvo. Ne živimo u kršćanstvu u nedjeljom, nego svaki dan živimo u kršćanstvu. Moramo raditi, moramo se brinuti za obitelj. Sve što radimo, radimo milošću Božjom, njegovom snagom, kao da gospodinu radimo. I svaka služba je važna. Bilo što da radimo. Rimljanima 15.26. Kaže, jer su Makedonija i Ahaja odlučile pružiti neku pomoć siromasima među svetima u Jeruzalemu. 1 Korinćanima 16.1-3. Što se tiče skupljenja milostinje za svete, kako sam odredio crkvom u Galati, tako i vi činite. Neka svakog prvog dana u sedmici svaki od vas zasebice stavi na stranu ono što mogne uštedjeti, da se ne sabire kad uspijem doći. Čim stignem tamo, poslaću zajedno s preporukama one koje vi pronađete dostojnima, da odnesu vašu ljubav u Jeruzalem. Crkve su međusobno pomagale jedni drugima. U ovom slučaju je crkva u Jeruzalemu spala u siromaštvu, najvjerojatnije zbog progona i otimanje dobara, ali vidimo kako su svi drugi uskočili, koja je imao priliku. Vidjeli smo dva primjera da su uskočili baš crkvu Jeruzalemu. 1 Korinćanima 1-2 kaže, crkvi Božoj u Korintu posvećenima u Kristu Isusu, pozvanima da budu sveti sa svima koji na svakom mjestu zazivlju ime gospodina našega Isusa Krista, gospodina i njihova i našega. Svi imamo istoga gospodina. Rekao sam, jedna glava, jedno tijelo, mi pojedinačno u udobi. Svi koji su na novo rođeni, tako mi ovdje i svud po Varaždinu imamo braću. Znači, mi nismo konkurencija, nismo neprijatelji, ali mnogi to smatraju. A to se treba slomiti. Ako želimo da duh Božji djeluje jače ovdje u Varaždinu, da se nešto pomakne dublje, jače, silnije, takve predrasude, takvi stavovi prema braći. Isus je rekao, ono što činite jedno najmanje moje braće, ko da meni činite? A to je ozbiljna stvar. Imate stav nadmetanja, stav mržnje, stav kritizirati, ogovarati, omalovažavati, klevetati. Tijelo Kristovo. Udovi smo. I duh je žalostan. Rimljanima 12.3-9. Dakako, po milosti koja mi je dana, kažem svakom od vas da ne drži do sebe previše, više nego treba do sebe držati, već neka drži do sebe pristojno prema mjeri vjere
koji mu je Bog udjelio svakom pojedinom. Ako je meni Bog dao nešto više, ja ću za to više i odgovarati da li sam ja to ispunio, koristio na slavu Boga i u onoj mjeri koju mi je zbilja Bog dao. Ili sam zatrpavao, zataškavao darove, bio neposlušan na poticaj duha. Zato nema mjesta na nadmetanju ili zavisti zašto neko ima ovaj dar na češćoj osnovi, ovaj ima ovaj dar na češćoj osnovi. I tako kad će i ova zajednica još više rasti, duhovni darovi se raspirati, Božje djelovanje, nema mjesta na zavisti na jednog. Bog je svakom udjelio po mjeri vjere kako on hoće. Tako i druge zajednice, kad će biti probuđenje pa u jednom tjednu kod njih došlo 100, mi bomo slavili Boga. Amen. Jer ja želim da se sve crkve napune. Mi molimo, posredimo za ovaj narod, za ovaj grad, jer nas je Bog tu postavio. A kud će Bog podijeliti ljude, dati ljude? Nije moj problem. Moje da posredim da obavim, jer znam da treba. Znam da ljudima treba spasenje, ljudi ne vide da treba spasenje. Ja nisam vidio. Tražio sam Boga, ali nisam ga našao. On je našao mene. I mnogi ljudi ne shvaćaju kada im govorimo o vjeri, da u stvari nisam ja sad intelektualno proučavao religije i ova mi se najviše sviđala. Nejednostavno u jednom trenutku Bog mi se objavio. Isus je rekao, ja sam živ. I ja sam počeo vjerovati ono što sam doživio. Nisam se intelektualno odlučio, pa dobro, ja ću to vjerovati kako piše. Ne, ja sam prvo dobio iskustvo živog Boga u moj život. I znao sam to Isus. I neke stvari sam doživio prije nego što sam pročitao u Bibliji. Znao sam, a, to je Isus. I mnogi ne razumiju oko duhovnih darova da mi u stvari ne da smo se odlučili vjerovati, a duhovni darovi su za danas. Zato jer to je malo ono, ekstremno malo život, malo zanimljivije ono. Ne, do mene je Bog došao i iscijelio me. I rekao je, ja sam Bog koji iscijelio. Amen. Ja nisam odlučio se vjerovati da Bog iscijelio. Neka je Bog iscijelio, kao što je u Bibliji primjer Bog učinio, providio i rekao je, ja sam Bog koji proviđa. Prvo je to učinio, onda je rekao, tko je to učinio? Zato mi vjerujemo u duhovno daro. Kad sam išao služiti, želim služiti Bože, želim spasiti ljude, želim poslužiti tebe da ti spasiš ljude. Bilo kad, bilo što, Gospode, da služim, da se ljudi spasi, da ne ide u vječni propast, pozivaš ljudi ovamo, ne dođu na evangelizaciju, možda tu čuti, tu ih Bog presvjedočiti. Trudiš se ih pozvati, nagovaraš. Ponekad mi se čudi malo ona glupavo kad im kasnije zahvalim, oh, hvala ti što si došao. Ali u stvari, onda se on osjeća puno, ali učinim sam ti uslugu. Ali dok malo slušam sebe, pa ja sam to zvao tebe radi tebe, tebi to treba. Stali smo Rimljanima 12.4. Jer kao što u jednom tijelu imamo mnogo udova, a svi udovi nemaju iste službe, tako smo mi, mnogi, jedno tijelo u Kristu, a s obzirom na pojedince, udovi jedan drugome. Imamo različite darove već prema danoj nam milosti. Tko ima dar prorica, neka proriče u omjeru s vjerom. Vidjet ćete da neki darovi su date određenim ljudima na češćoj osnovi. Neko češće dobije recimo dar prorokovanja, neko povremeno. Ali možete očekivati od Boga da će vam dati bilo koji dar. Jer to je dar duha. Duh će vas potaknuti, duh će vam to objaviti. Tko ima dar proricanja, neka proriče umjeru s vjerom. Tko ima dar posluživanja, neka posluže. Tko ima dar poučavanja, neka poučava. Tko ima dar tješenja, neka tješi. Tko dijeli, neka dijeli da reže. Tko vrši starješinsku službu, neka je vrši brižno. Tko čini milosrđe, neka ga čini veselo. U Efežanima 3.18. Kaže Pavao da želi da kršćani da budu u ljubavi utemeljeni i ukorenjeni, da budu sposobni shvatiti zajedno sa svim svetima koja je tu širina, duljina, visina i dubina i upoznati ljubav Kristovu koja nadilazi spoznaju, da budete ispunjeni do sve punine koja dolazi od Boga. Ovaj stih mi je jednom trenutku me ohrabrio, pa Pavao želi zbilja da
svi sveti, svi da rastemo u toj spoznaji Boga. Sa svim svetima. Jedan sam došao do jednog zaključka, pa ako podijelimo svoje iskustvo s braćom, svaki ga spoznao na nekom nivou, ono ko dijamant iz nekog kuta u nekoj situaciji, pa tak bi moglo još povezati, dublje spoznati ja Boga, ohrabriti se. Slično kako smo mi znali proučavati tu petkom u krug, pa je, onaj koji je vodio sastanak je pročitao tekst, pa je svaki onda mogao podijeliti što je vidio i to mi sam jednom svjedočio. Jedan brat je napomenuo ovo, Tomislav je vidio ovo, treći brat je vidio ovo, i onda tek Tomislav odsinula četvrta slika, još novo onak snažno otkrivenje ili presvjedočenje ili bilo kako da to nazovimo ili spoznaja, ali zahvaljujući kad smo svi zajedno podijelili ovo. I tako sam bio motiviran da odem posjetiti druge zajednice u Varaždinu, pobraća se, ne? A ja sam još ovako malo bez srama. Pa zakaj ne, da ih ohrabrim pa da vidim, pa sigurno vjerujem sam da me Bog potiče da mi želi nešto pokazati tamo. I zbilja, baš mi se vrata otvarala i ljudi su me pozivali. Naletio sam na jednog čovjeka, pa me pozvao u zajednicu, pa sam saznao usput nedaleko moj susjed uskoro da je u jednoj zajednici, pa me on poslao, pa sam sreo na cesti. Druge ljude koji su svjedočili, pa su me oni pozvali u svoju zajednicu. Na kraju ispalo me, su me oni, onak, da nisam došao ni najavljen i nepoznan, nek su me ljudi lijepo svigdje prihvatili. I uvijek sam, i svagdje sam negdje dobroga nešto vidio, naučio. I onda sam čak neke stvari primijenio u svojoj životi, danas su mi na koristi i blagoslov. I pošto sam ja poznači dosta puta imam vremena za slušati propovijed, pa sam ja skidao isto propovijedi od ostalih propovjednika s područja Varaždina ili cijele Hrvatske i Srbije naravno. I to kažem zato jer neki ljudi nemaju priliku slušati, ne smiju. U zajednicama mi je branjeno da posjećaju druge zajednice i da slušaju tuđe propovijedi. Danas sam sad malo snizio broj propovjednika jer ne mogu više bilo šta poslušati. Ali to čovjek uvidi, ali mnogo toga sam od svih ljudi sam nešto naučio, to sigurno. I želio sam reći još to da kroz razgovor s drugim ljudima i da svaki propovjednika tih koje sam slušao mogu reći da ima neku dublju spoznaju u nekom području teologije ili iskustvo s Bogom. Nešto malo dublje i neke stvari pojedini propovjednici naglašavaju. I dok onak malo pogledamo u cijelom okviru, ono na području Hrvatske imamo jako dobre propovjednike, da ih stavimo zajedno na kup i onak od svih te kvalitete pokupimo i snažna zajednica. Snažne crkve su u Hrvatskoj. Htio sam reći da onda određeni propovjednici neke stvari naglašavaju. I onda to naglašava cijela zajednica. I došao sam baš prije tjedan, dva slušao sam jednu propovijed o posvećenju. I u jednom trenutku pastor govori, tko još danas govori o posvećenju? Svi još govore samo o Bogu kao Bog je ljubav, Bog je ljubav, Bog oprašta, Bog je ljubav. A tko još danas govori o posvećenju? O Božjem strahu? Pa ja si mislim, pa evo, samo u zadnjih mjesec danas čuo sam tri različite zajednice koje o tome govore, ali gledajte ovaj stav, onaj u svojoj zajednici propovijeda na takav način. I sad usađuje indirektno u ljude ponos. Zašto? Govorim, pa mi govorimo o posvećenju, jer treba zbilja biti posvećenje Božjeg straha, početak je mudrosti. Ali sad zajednica, ne zna, ona vjeruje u pastoru, jer nema kontakt sa ostalim zajednicama da budu presvjedočeni u stanje kaj se propovijeda po ostatku zemlje. I oni zbilja misle da oni su među najrjeđima koji propovijedaju o posvećenju i kada su svi ostali neki spavači ili neki neduhovni kršćani i oni se onda osjećaju mi smo bolji. Naša zajednica je najbolja. A ste vi kako propovjednik može utjecati na cijelu crkvu da rodi taj ponos, natjecanje, zavist. Druga stvar koju sam naletio je bila ovako propovjednik. Govorio je evangelizacija, treba evangelizirati. Treba evangelizirati, tjera ljude na evangelizaciju.
I veli, koga vidite po gradu da evangelizira? Samo nas, mi tri put tjedno idemo evangelizirati. Krist je postavio službu da se ide propovjedati. I od tih svih zajednica po Varaždinu, koga vidite po Varaždinu da evangelizira? Osobno sam imao priliku čuti oba dvije propovjede jednu uživo. Ok, super to kaj radite. Na bilo koji način da neko evangelizira, super je. Ne možeš pogriješiti. Ali opet je stavio jedan ponos u ljude, jer mi je stavio u um, u misli, pa gledaj zbilja, dok pogledaš, zbilja ono, samo mi evangeliziramo. Zbilja sve ostali su isto, spavači neki, ono, kaj to, kršćanstvo, samo se po crkvama skupljaju. I opet to nije dobro. Jer postoje različitih drugih načina za svjedočenje. Ja znam da postoje mnoge kućne grupe gdje ljudi pozivaju svoje prijatelje gdje se svjedoči, da ljudi pozivaju na ovak evangelizacije u službu. Nije samo da moraš nekoga vidjeti na cesti da evangelizira. To je to prenaglašavanje i pastor svojim propovjedim na takav način postavlja ponos u ljude i stvaraju se razdori. Među zajednicama vlada i razdvojenje ili ne najbliske odnose kako bi trebalo biti zbog nekog istog nauka. Ovi vjeruju u duhovne darove. Ljudi nekad nama zamjeraju neki što mi vjerujemo u duhovne darove. Jer i tvrde da duhovni darovi nisu za danas. Ja isto sam prvo dobio duhovni dar. I onda sam se pitao šta je to? A to je dar od Boga. A dobro, onda ćemo ga koristiti ako je dar od Boga. I problem je to kad sam da je tražio, čitao sam te knjige koje govore protiv duhovnih darova, da su darovi nije za danas, slušao sam propovjedi i ja sam sad još uvjerljiviji da duhovni darovi danas zbilja postoje, da te argumenti koje ne koriste uopće nemaju, ne drže vodu. I još druga stvar, kad koriste neke stihove, pa daj uzmi cijelu Bibliju, sve stihove za neke takve doktrine. I zato koju god temu sam tako proučavao, malo škakljivo gdje se razdvajaju kršćanska mišljenja, uzeo sam knjigu ili propovijed za i protiv. I tražio Boga istinu. Vjerujem, za duhovne dare nisam imao problema jer sam dobio prije, nek sam morao izabrati, jer to nije bilo izabranje što ću vjerovati. Nego je bio dar, ja sam samo vjerovao. Dar od Boga. Vjera je dar od Boga. Ali kad bi ja toj drugi strani od nekih kršćana koji su se meni nametali dao argumente da slušaju sad moje argumente zašto ja vjerujem da duhovni darovi postoje, mnogi od njih nisu željeli to uopće niti čitati. Jer zakaj? Jer se boje da slučajno ne bi otkrili da zbilja jesu duhovni darovi. Onda smo u problemu. Onda smo vjerovali teologija im se poljulja. A taman smo se teologiju složili sve. Doješ u crkvu, čekaju te pravila koje moraš vjerovati, taman se naučiš kaj moraš vjerovati i onda naletiš na nekoga koji ti malo redosljed pokvari ili nešto izbaci iz svog redosljeda. U nekim crkvama je to tih nekoliko stavki ključno vjerovanje za spasenje, recimo. To moraš vjerovati da bi uopće bio spašen, da bi ti pastor dozvolio da budeš kršten u vodi. E, ali imam nekaj ohrabrujućega. Bili smo jedan ministri u Požegi, služba je bila, zvao se pokoravanje Kristovom pozivu. I bilo je, mnogo smo prakticirali i govorili i učili o duhovnim darovima, o službi iscjeljenja i oslobođenja. I mogu vam reći da sam se iznenadio kad sam bio na baptističkoj stranici Republike Hrvatske, Baptistički savez, prije nek sam išao na tu školu LL ministri, na njihovoj stranici poziv svim baptistima koji želi ići, neka ide. I ja kad sam došao dolje, bilo se prosjek od 50, bilo je mnogo baptista. I mogu reći da sam upoznao baptiste koji imaju duhovni darovi koji ih već neko vrijeme koriste. I ja kažem jednom svojim prijateljom pentekostalcu, znači kaj, pa upoznao sam braće baptisti, ono, darovi imaju, koriste ih darove, slava Bogu, Bog radi, aleluja, ono, ne, više nema toliko problema oko tih duhovnih darova, on me ovako čutno gleda. Slava Bogu, ali to onda nisu više baptisti, onda su pentakostalci. Ali baptisti ili pentakostalci nije bitno. Hristovi smo. Hristovi smo. I dok mi neko kaže ja sam baptist, ja sam pentakostalac, imam osjećaj kao ono, a ja nisam tvoj.
Kristovi su. Ja mi nikome reći, aha, ti si baptist. To mi nekako pogledno zvuči, jer mi djeluje, zbilja pogleda ga isključeno iz svog društva. Aha, ne pripadaš onom timu gdje sam ja. Pa vi sam timu smo. Mi smo Kristovi. Ima još jedna stvar. Kada se tiče karizmatika. Jedan brat mi je pričao, u njegovoj zajednici nisu vjerovali duhovne darove i propovjednik je imao loše iskustva sa karizmaticima, jer ima i loših stvari u karizmatskom pokretu. Ali on je toliko naglašavao i loše govorio o karizmaticima da je sad njegov um ustavio sve najgore o karizmaticima i jedan strah odbojnost. Jednom se taj brat susreo na jednom sastanku i među ljudima je bila jedna osoba iz karizmatske crkve i ona je došla do njega i rekla je, oprosti brate, ali mi karizmatici ti nismo opasni. To se osjećalo kroz njega. I on se tako oslobodio i osoba mu je kasnije kroz druženje, Bog je dao riječ, proročku riječ koja ga dan danas drži nakon toliko godina u najtežim trenucima. Ali opet jedan slučaj kak propovjednik može mentalno svojim nekim, ili je on prevaren, ili on nije upućen, ali onda to sve preseli na svoju zajednicu. I onda se opet tu kršćani razdvajaju ili imaju neke zamjerke jedan prema drugima. Treća stvar je ta kad kruže lažne glasine. Za nas recimo kruži glasina da mi vjerujemo jednom spašen, zauvijek spašen i to znači da mi odobravamo da možemo živjeti kako god hoćemo, Isus je umro za naše grijehe, sad možeš činiti što ti volja, možeš griješiti, nema veze, Krist sve oprao, ali to je laž. Ja vidim, pa ljudi, pa daj se malo čujte, neki ljudi su mi to napomenuli, ali ja vidim, evo, imate priliku slušati naše propovjede i uvjeriti se da to što vi mislite da mi propovjedamo, da to je krivo. I još ima nekih drugih zamjerki koje su zbilja smiješne. Jer zbilja ljudi su toliko postali duhovni da im je i ne znaju živjeti po milosti, treba im zakon, oni su stvarili neki novo zavjetni zakon i im je to sve, još ti ga znaju zakomplicirati. Jer čini mi se to prejednostavno. Bog je još svetiji pa nekim ljudskim promišljanjima zaključuje kaj bi Bogu bilo ugodno i oni tako odlučuje živjeti. Nisam mogao vjerovati, jedna sestra je govorila, ona je iz neke druge države, slušao sam propovijed, veli kod nje u njezinoj zemlji ima jedna crkva gdje unutar crkve ima dvije crkve, podjela je u crkvi, ne? Jedne se zovu duhovni, probuđeni, a drugi se nazivaju, druga skupina vjernika se nazivaju spavači. Ovi probuđeni, duhovni, nemaju ogradu oko kuće, jer ako postaviš ogradu, to znači da ne vjeruješ da te Bog štiti. Nemaju psa, zato jer ako imaš psa, ne vjeruješ da te Bog štiti. Neke stvari su među nama, u okolici Varaždina i u Hrvatskoj, neke zbilja smiješne, ljudske izmišljotine šta je Bogu milo i kako bi mi trebali živjeti se i ponašati, kako bi se trebali odjevati i tako. Ja jednostavno sve predajem u Božje ruke. Koliko je do mene da budem u miru sa svima? To je Bogu milo. Ja ne mogu nikoga nagovoriti da me prihvati ili da me čuje ili da me posluša. Ja sam čak pa daj čuj me samo pa ne vjerujem u to što ti misliš da ja vjerujem. I neće čuti. Ja sam se pomirio s tim. Pa mogu svi pljuvati po meni, govoriti ne znam kakve gluposti da vjerujem. Ja znam komu vjerujem. Ja znam komu pripadam. Ali zbilja mi je stalo da Božje kraljestvo raste. Ali zbilja vjerujem da duhovno je jedno pohođenje jako u gradu, u državi, da je za tak nekaj potrebno da se pokajemo od klevetanja, ogovaranja i ponosa između zajednice, između braće. I tako ne tražim isključivu direktnu suradnju među svim crkvama. To je nemoguće i vremenski i nisu svi otvoreni. Ali jednu duhovnu suradnju, duhovnu podršku svim srcem prihvati braću iz ostalih zajednica, to možemo. Ja govorim vama, nama, sebi. Jer još smo u svijetu, doći će taj ponuda grijeha, doći će taj osjećaj da bi mu vratio istom mjerom. Ali veli dobrim pobijedite zlo. Da neke stvari zbilja ne toleriram u nekim crkama kada se propovijedaju, jer znam da su mnogi ljudi nastradali duhovno i fizički. I žalostno mi je to čuti. Neke stvari su manje važne za te razlike, ali na neke pojedine stvari sam ljut. I znam da su mnogi loše govorili o nekim ljudima ovdje, da su neki ljudi, braća iz drugih crkvi, povrijedili neke koji su ovdje, ili možda nekoga druga koji će slušati ovu poruku,
Ali poruka je tada im trebamo oprostiti. Predati Bogu tu bol. Moliti Bože oprosti mi jer ne znaju što čine. To je snažna molitva. Ako je tebi dao Bog to otkrivenje, da vidiš da su oni pogriješili. Pa ja ne bih htio, brat mi je kakav takav je, ali ne bih htio da ga Bog kazni. Već bih htio da se obrati, da bude snažni moj suradnik rame uz rame, a to nikako drugo nego milošću. A koliko je do nas, mi moramo prvi korak to napraviti. Oprostiti, iskazati ljubav, poštovanje i moliti. I zahvaljivati Bogu na svima, jer sva braća ovdje u Varaždinu su blagoslov za crkvu lokalnu u Varaždinu. Jer smo svi udovi jednoga tijela, a Isus Krist je glava. Amen.